Kada čovjek pogleda koliko je naše društvo moralno palo samo od rata u zadnjih 20 godina, kojom brzinom mi idemo putem propasti. Pokušajte napraviti samo poređenje našeg društva kako je bilo prije rata i kako je sada kada je u pitanju moralna strana. Tako mi Allaha ja ne smijem razmišljati. Kako će izgledati naše društvo za 20 ili 30 godina ako budemo ovim tempom išli putem propasti? Ne samo mi, govorimo generalno o cijelom svijetu i cijeloj planeti.